Suradnicima puta u izložbe, motiv povod 100 godina zbitega gospodina Dimitra Šepčića, liječnika i kolekcionara. Gospodin Pešić, koji se rodio 1911. na malom mjestu pored Subotice, hrvatski major, tu je završio u Subotici srednju školu, upisuje medicinski fakultet u Gracu, završava ga u Parizu. Rad ga, vojni rok služi na području Slavonije i Baranje. Po povratku postaje načelnik internog odjela u Subotici. Kasnije odlazi na stručna usavršavanja na relaciji Pariz, London, New York, Washington. I taj period života je u stvari najplodonosniji u smislu njegove karijere, a i također se u tom periodu kolekcija najviše obogaćuje. Kada je otišao u mirovinu, najviše se u stvari na svu svoju energiju je uložio, što je u jednom intervju koji možete čuti u prostoriji koji ćemo pustiti tamo kasnije, koji se vrti, on naziva svoje slike decom i on se kasnije tim svojom kolekcijom najviše i bavi. Sad, to pitanje sigurno mnoge muče i tešti, što je sa tim radima koji su pokreni gradu Zagrebu. Ja mogu reći da suradnja sa Kovićevim dvorima postoji, projekat je napisan, ali je financijska situacija takva da trenutno nismo bili u mogućnosti ništa od toga doneti ovdje. Također u Zagrebu pripremaju povodom ove obljetnice isto jednu izložbu. Ja se nadam da nekim boljim vremenima ćemo uspjeti realizirati taj jedan postav da se može se moći vidjeti u Subotici. Ja bih sada predao i riječ gospodinu Sajku koji će nešto iz pozicije umjetnika koji ga nekoliko puta portretirao reći nešto o gospodinu Pečiću, njegovom profilu, njegovom karakteru. Pa, ja sam Sajko Ištvan, završio sam Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu. Tu u 70. početkom 70. godina imao sam sreću da upoznam još kao student doktora Vika Pečića. Tu moram da pomenem ime čika Stipana Šabića, on me doveo u ovu kuću i tu smo se mi upoznali sa gospodinom doktorom i posle ili sa čika Stipanom ili sam, uvijek kad sam dolazio iz Zagreba na Suboticu, uvijek sam posjećivao doktora Pečića i zajedno smo se radovali nekom novom komadu u njegovoj kolekciji. Svi znate da ako se neko nečemu jako raduje, ta radost je onda prava ako može sa nekim da podeli. I on je pozivao ljude da pokaže šta je novo stekao, čime je njegova nova kolekcija obogaćena. I onda smo polako prešli na portrete, on je izrazio želju da ja radim njegov portret. Bilo mi je to drago i lako raditi zbog toga jer u ovim prostorijama smo bili okruženi ne samo sa njegovim portretima, nego sa ozbiljnim delima i ti zidovi su bili i ova kuća uopće su bili jako inspirativni. Tako da smo nešto radili ovdje direktno, nešto na drugim mjestima. Ja sam nekoliko njegovih portreta uradio i moram reći to jer bez neke lažne skromnosti da moj diplomski rad se sastoji od nekoliko slika u Zagrebu, to funkcioniše tako da
se napravi jedna mala izložba i to je diplomska izložba zapravo. Među tim radovima na diplomskoj izložbi bila jedna jedan doktorov portret, jedna kompozicija sa više portreta i jednu sliku komisija akademije odabira i ostaje u fundusu Zagrebačke akademije. Ta slika je bila taj portret doktorov, tako da eto, tamo se to nalazi, to je neka potvrda za mene onda bila, ne neka, nego veoma važna potvrda kvalitete portreta. Postaje doktor jednom prilikom izrazio želju da bi došao na akademiju, da bi ga ja upoznao sa tamošnjim profesorima, nekim, naravno ne svim. I to se dogodilo. Ja sam ga upoznao sa svojim, pre svega, profesorom Nikolom Reiserom, posle Zlatka Prica je već imao tu radove u kolekciji, sa Ferdinandom Kulmerom, Ljubom Ivančićem i sa gospodinom Tartaljom. I posle tog susreta su njegovu kolekciju krasili i neki radovi tih profesora. Mislim, malo sam uzbuđen zbog toga što eto, u ovim prostorijama smo, kažem, proveli lepe trenutke, to su bile obično nedelje pre podne. Bili smo opušteni, gledali slike, razgovarali i to su onda, ta susretanja su za mene posle prunisali roditeljski ručkovi ovdje u Subotici i posle vraćanje u Zagreb. Eto, da ne duljim, to je bila kratka priča o doktoru i o našim susretanjima. I sada je sve reći gospođa Ogi Šam, koja će nešto reći o katalogu koji je iz 96. Nikada nije prezentiran ovako na ovaj način. Katalog se može poslije i kupiti, možete se obratiti meni ili zaposlenima ovdje koji su, pa možete reći nešto o tome. Nameću nam se brojna pitanja u vezi kolekcionarstva i kolekcionara. Što je to što podređuje jednog čovjeka da krene tim putem, da krene tim životnim putem koji ga kompletno određuje, koji mu profilira život i koji mu na kraju zahtjeva i velika materijalna sredstva. Što se to dogodilo sa doktorom Vinkom Perčićem da je krenuo upravo tim putem? U monografiji, odnosno katalogu postavke i zbirke doktora Vinka Perčića ovdje u Zavičajnoj galeriji, Bela Duranci navodi više razloga. Doktor Vinko Perčić sam je objašnjavao u svojoj biografiji, to nam je jedna velika odrednica, da je od najranijeg djetinjstva volio lijepe stvari. Međutim, to nije dobro. Životni put ga je odveo u centre umjetnosti kao što je Pariz i sam je navodio u svojoj autobiografiji da je dane i dane, sate i sate provodio u Louvru, provodio u drugim muzejima. Tu je upijao ono što ga je zanimalo, upijao je dijela vrhunskih majstora, svjetskih majstora. Međutim, tada kao student nije bio u mogućnosti kupiti dijela i tek kasnije, nakon Drugog svjetskog rata, kada je ponovo navraćao u Europu, u London 55. godine, vraćao se u Pariz više puta, toga je vodio i posao i ljubav prema tom gradu, kupovao je dijela velikih evropskih majstora. Danas, kada su o njegovoj kolekciji i onom dijelu kolekcije koji se nalazi u Zagrebu i ovoj ovdje već definirane cjeline, možemo sada, gledajući životopis doktora Vinka Perčića, vidjeti da su slike i umjetnički predmeti zaprimani, odnosno kupovani za kolekciju, imali jedan svoj logičan slijed. Doktor Vinko Perčić znao je prepoznati pravi trenutak.
na tada dostupnom tržištu umjetnina u Londonu u velikim aukcijskim kućama mogla su se naći djela Dürera, Goje, Rembrandta i on je znao da ako se ne uključi u tom trenutku ta djela neće tako lako dobiti. Tako je obogaćivao neveliku zbirku evropskih majstora koja broji oko 48 eksponata, među kojima su djela, dakle navela sam Rembrandta, Goje, Dürera, nalaze se impresionisti koje je posebno volio, kao što su Edvard Manet, Pissarro, zatim djela Bonara, zatim Renoira, Degas, Matisse, Poiste također volio. Dakle, to su imena koja danas svakom, bez obzira da li je ljubitelj umjetnosti ili poznavatelj, govore mnogo. To je nešto što je prikupljano u tim njegovim putovanjima u Europu, prilikom tih putovanja u Europu. Međutim, on je, boraveći u Subotici, upoznao djela i onih umjetnika koji su stvarali sa početkom 20. vijeka i također između dva svjetska rata i pokazao veliki interes za njih. U kolekciji koja je ovdje ostala, dakle ta grupa takozvanih zavičajnih autora koja je većim dijelom prisutna ovdje u Subotici, nalazi se za nas najznačajnija djela slikara Stipana Kopilovića, Jelene Čović, Angeline Mačković, djela Bele Farkaša, Jožefa Pekana i niz autora bez kojih ne možemo sagledati Šandora Olaha, Andraša Hanđe, iz kojih ne možemo sagledati umjetnost prve polovice 20. vijeka. Druga cjelina takozvanih jugoslavenskih autora koja se nalazi također u Zagrebu, ali su ovdje prisutna i neka imena iz te grupe, su prikupljena u živom dodiru, u živom kontaktu sa tim autorima, što je Berčić veoma dobro prepoznao. Bela Duranci navodi da je 1950. godine bila prva kolonija tada na teritoriji Jugoslavije na Palić, takozvana Palićka inicijativa koja se više nikada nije ponovila, a u kojoj je bio tada čuveni Ivan Tabaković, bio je Milan Konjović. I zaista u zbirci u Perčićevoj kolekciji našla su se djela Konjovića datirana 50. godine, što znači da je već tada kontaktirao sa Konjovićem, međutim i kasnije zato što je Konjović napravio i nekoliko njegovih portreta. Prateći događanja na umjetničkoj sceni u godinama 50. 60. 70. kada su veoma aktivne vojvođanske umjetničke kolonije koje su bile dosta napredne u svojim suvremenim orijentacijama, očito da je Perčić posjećivao kolonije ili su ti isti umjetnici dolazili kod Perčića i posjećivali ga. Tu su nastali neki portreti, ali je i Perčić nabavio kapitalna djela tada poznatih umjetnika na teritoriji Jugoslavije, kao što su Miloš Bajić, kao što su Zlatko Prica. Zlatko Prica, recimo, datirao je svoju sliku iste godine kada je imao samostalnu izložbu u Subotici u Žbikovnom susretu. Dakle, Perčić je pratio sve ono što se oko njega događa i nastoje upoznati te ljude, umjetnike, razgovarati sa njima, a najbolji razgovor mogao se voditi za vrijeme portretiranja. Evo, Ištvan Cajko nam je pričao kako su ti susreti sa Perčićem bili veoma dojmljivi, kako su značili i njemu mnogo.
Dakle, Peščić je kontaktirao sa umjetnicima koji su već stekli reputaciju, koji su bili poznata imena tada na likovnoj sceni, ali je imao sluha i za mlade. Sajko, Ivan Balažević, preminula Katarina Tonković, Josip Skenderović Ago, također su radili portrete doktora Vinka Peščića još kao studenti Akademije umjetnosti u Zagrebu. I tako niz slikara koji su živjeli ovdje kontaktiraju sa Peščićem i njihova djela završavaju u zbirci. Prepoznaje Peščić i naivu koja se rađa ovdje u Tavankutu, Ciliku Dulić, Marku Stipić, prepoznaje Samarke. Tako da se i njihova djela nalaze ovdje, ali se nalaze djela i drugih naivaca koja su završila u Zagrebu, kao što je Emerik Fejš, toliko bitan za Vojvodinu, čuveni Lacković Kroata, Raguzi i tako dalje. Postoji još jedan segment zbirke, on se također nalazi u Zagrebu, to je takozvana zbirka mađarskih umjetnika, za koju Bela Duranci pretpostavlja da se počela formirati na temelju poklona. Dakle, dr. Vinko Peščić kao veoma uspješan liječnik dobijao je znak zahvalnosti od svojih pacijenata, isto tako i umjetničke slike, kad su ljudi znali da on to voli i da se bavi sakupljanjem. Duranci objašnjava da jedna građanska sredina koja ima dugu tradiciju u obiteljima su postojale slike, namješteni inventari koji su bili dragocjeni, skupi i koji su bili stari, dakle koji su koji su ljudi nasljeđivali. Na taj način pretpostavlja da su prve slike stigle iz tih obitelji mađarskih autora iz 19. i 20. stoljeća. Ta zbirka je također izabrana iz kolekcije za donaciju u Zagrebu, ali se tu nalaze značajna imena koja u povijesti umjetnosti mađarskih autora znače dosta. Međutim, neki od tih autora našli su se i ovdje u zbirci, kao što je Ištvan Nač, kao što je Bela Cobel, i oni zaista znače i nama dosta u onom smislu u kojem preko njihovih djela vidimo refleksiju utjecaja Europe, onih pozitivnih suvremenih stremljenja koji su bili odjek kasnog impresionizma, odnosno ekspresionizma, koji se preko umjetničke kolonije u Načvanji reflektirao na kompletnu vojvođansku umjetnost. Dakle, ovo su one cjeline koje mogu objasniti doktora Vinka Peščića kao kolekcionara koji je znao što skuplja, iako je to više radio iz ljubavi i intuitivno i možda igrom određenih okolnosti, a s druge strane sebe je nastojao što više obrazovati i znati o umjetnosti najznačajnije. Zbirka koja je ostala u Subotici poklonjena je gradu ugovorom iz 11. mjeseca 89. godine koji je potpisao gospodin Kasa Jožef. Dr. Vinko Peščić ostavio dio svoje kuće u kojoj se nalazimo za svoju galeriju i oko 400 eksponata koje smo popisivali neposredno nakon njegove smrti i iz kojih je oko 130 djela najkvalitetnijih izabrano za stalni postav zavičajne galerije. Ona priča koja ostaje malo neobična i u kojoj imamo i dan danas gorčinu govoreći o doktoru Vinku Peščiću jest priča o neshvatljivom, neshvaćenom
kolekcionaru koji je gradu Subotici još sa života nudio i svoju zbirku i prijedlog za donaciju kuće, ali tadašnje strukture 70. i 80. godina, tadašnje strukture vlasti nisu imale sluha za to. Možda je i sam Perčić bio malo suzdržan u podacima koje je iznosio, dakle, ona najznačajnija dijela iz svoje zbirke nije spominjao javnosti, ali svejedno grad je trebao prepoznati izuzetnu spremnost donatora, jer njegova ukupna zbirka, dakle, kad pogledamo ona dijela 288 eksponata u Zagrebu i ovdje oko 400, nije zanemariva. Zbog toga je, zbog nerazumijevanja i suzdržanosti i kompleksa koje je tadašnja vlast imala, dr. Vinko Perčić se odlučio na pregovore sa doktorom Vinkom Zlamalikom i profesorom Đurom Banđurom, koji su iz Strossmayerove galerije došli u Suboticu i izvršili izbor najznačajnijih eksponata za donaciju za Zagreb. Dakle, to je tada urađeno, a 89. godine zbirka se sada nalazi u Klovićevim dvorima, u muzejskom prostoru, priređena je izložba kao kompletne donacije i napravljen je jedan reprezentativni katalog. Ono što smo mi uradili ovdje u Subotici je popis zbirke te 89. na 90. godinu, ali je trebalo dugo da se uloži u ovaj objekat, da se on otvori za javnost, je otvoren tek 5. maja 96. godine, sa evo tim reprezentativnim izborom. I ponovo je trebalo proći dosta godina da se tek 2007. Galerija, Zavičajna galerija dr. Vinko Perčić, registrira kao samostalna ustanova. U međuvremenu ovdje su se odvijale izložbe u autorskom izboru iz zbirke i radile su se izložbe autora zastupljenih u zbirci. Dakle, sama zbirka i sama ustanova ima dovoljno mogućnosti da razvija svoju djelatnost i da uvijek bude interesantna prema svojim gledateljima i publici. Eto, dr. Vinko Perčić je ovim činom grad zaista obogatio jednim iznimnim sadržajem i jednom, evo vidimo, i ustanovom. Ova godišnjica, eto, prisjećanje je na ovaj njegov životni put i na povijest ove ustanove, odnosno zbirke i galerije. Samo za kraj, gospodin Žigmanov, direktor Zavoda za kulturu Vojvodine Hrvata, ali ako ćeš doći ovdje da nisi tamo u ćošku, pa ako može referat. Da, vrlo kratko, poštovani posjetitelji, privrženici likovnih umjetnosti, pokornici zavičajne povijesti, ovoga puta i na ovom mjestu pozvani smo, čini se, osvijestiti sljedeću pravilnost koju zatičemo u kulturnim praksama razvijenijih sredina u svijetu oko nas. Veličina jednog kulturnog prostora mjeri se među ostalom i time koliko ona zna cijeniti i kako njeguje sjećanje na one osobe koje su nesebično ugrađivali svoje živote i svoj rad u napredak društva i razvoj zajednice u kojoj su živjeli. Djelo Vinka Perčića, kako onaj dio vezan uz profesionalni poziv, a to je liječništvo i zdravstvena zaštita, tako još više i onaj kojemu je uz veliku strast posvetio svoje slobodno vrijeme, a to je kolekcionarstvo likovnih umjetnina, nedvojbeno je, a zahvaljujući vlastitoj vrijednosti i obimu, ostavilo trajan i neizbrisiv trag na kulturnoj mapi našeg grada. S
Stoga svima nama Subotičanima, napose djelatnicima u kulturu, treba biti stalni nalog da činimo napore koji smjeraju na podsjećanje na život i bogatu kolekcionarsku zbirku ovog nesvakidašnjeg zanesenjaka. On je svojim više desetljetnim vrijednim djelovanjem naime dao snažan biljeg kulturnom i opće društvenom razvitku našeg grada, dajući primjer i drugima kako se istinski svjedoči ljubav i odnos prema zavičajnom ishodištu. Zato ova kuća i umjetnina iz Bečićeve zbirke, koje je darivao Subotici i čiji dio sada imamo priliku vidjeti, moraju biti u funkciji izgradnje uspomene na njegov život i djelo, ne samo za nas danas, već i budućim generacijama naših sugrađana. Ovo ističemo i u stanovitu opomenu, kako nam se ponovilo iskustvo sudbine skupljenih Bečićevih umjetnina. Najvrijednije slike iz njegove kolekcije danas nisu u Subotici, kao što smo čuli. On ih je darovao gradu Zagrebu, glavnom gradu države narode kojem je pripadao, a zbog čega je u gradu svojega života Subotici, recimo otvorena sada i ovdje, zbog hrvatskog podrijetla i javne angažiranosti za boljitak bunjevačkih Hrvata u Subotici, znao i trpjeti. Razlog što danas u Subotici nisu i djela, kao što smo čuli, Dürera, Manea, Picassa, Goya, Toulouse-Lautreca i tako dalje, da spomenemo samo najznačajnije imena svjetskog slikarstva, treba tražiti i u odsustvu poštivanja i cijenjenja onih koji su sebe utkali u napredak ovdašnje lokalne zajednice, bez obzira iz kojeg su nacionalnog korpusa oni dolazili. Neka stoga ovo obilježavanje njegova 100. rođendana bude skromni doprinos ustrojavanju suvremenih oblika sjećanja na velikane kulturne povijesti Subotice, napose oni koji su bili prešućeveni i koji su bili dionici hrvatskog bunjevačkog naroda. Hvala. Ja bih se zahvalio još jednom i još pa je otvorena, možete se i počastiti. Hvala. Slikama.